Dragi polaznici nastave islamskog vjeronauka u prvom razredu srednje škole, Esselamu alejkum. Moje ime je Mersad Kreštić i vodit ću vas kroz ovaj snimak. Tema današnje lekcije je postiti Ramazan. Još u drugom osnovne škole smo se susreli sa ovom nastavnom jedinicom, a svake godine nam dolazi u goste mjesec Ramazan. Tijekom ovog snimka prisjetit ćemo se propisa posta tijekom mjeseca Ramazana, nekih aktivnosti, a najviše ćemo se okrenuti odgojnoj metodi posta u mjesecu Ramazana, te načinu sputavanja ljudske strasti kroz post. Ovaj video traje 10 minuta, pa bih vas zamolio da pozorno gledamo i pratimo snimku. Kada je potrebno, zaustavimo je, izvršimo zadatak i ponovno je pokrenemo. Pripremimo olovku i bilježnicu, te zapišemo ono što se traži. Pripremimo i udžbenik radi lakšeg rješavanja zadatka i pripremimo čitač QR koda na mobitelu ili tabletu. Prije nego što riješite dobiveni zadatak, zamolio bih vas da pauzirate video i nakon odgovora ponovno pokrenete isti video. Nadamo se da ćemo danas kroz i nakon ove lekcije moći analizirati propise trećeg islamskog šarta, posta u mjesecu Ramazanu, nabrojati odgojne sadržaje i ciljeve posta, prezentirati drugima plan provedbe mjeseca Ramazana, raspraviti o značajnim povijesnim događajima koji su se dogodili u mjesecu Ramazanu za vrijeme života Muhameda alejhisselam. Što je to post? Prisjetimo se. Postoji post van mjeseca Ramazana, a postoji post u mjesecu Ramazana. Postiti se može i van Ramazana. Imamo ljude koji poste svaki četvrtak i ponedjeljak, netko posti svaki drugi dan, takozvani Davudov post, jer je tako radio i Davud alejhisselam. Netko samo kada su odabrani mubarek dan i noć. Sve ove nabrojane i slične vrste posta su sunnet i lijepo ih je postiti. Jedino fars postiti, obavezni post, jeste onaj u mjesecu Ramazanu, što će danas biti o tome riječ. Ovo je post, jedan od stupova islama, i obvezan ga je obaviti svaki punodoban, zdrav i pametan musliman i muslimanka. Kasnije ćemo vidjeti koga je oslobođen i u kojim uvjetima. Znamo da je i prijašnjim narodima i poslanicima objavljen post, kao što se u Kur'anu kaže: O vjernici, propisuje vam se post, kao što je propisan onima prije vas, da biste se grijeha klonili. Ako pogledamo ovaj ajet, vidjet ćemo da je on podijeljen u tri dijela. Odnosno, vidljiva su tri dijela koja ga čine. U prvom dijelu ajeta Allah uzvišeni kaže: O vjernici, propisuje vam se post. Naredba se odnosi na one koji vjeruju. Ne rabi se izraz o ljudi, već se, dakle, ciljano ide na one koji vjeruju. Radost u srcima ljudi zbog dolaska mjeseca Ramazana jasan je pokazatelj njihova imana. U jednoj od predaja stoji da će svakog tko bude obradovan dolaskom mjeseca Ramazana, Allah uzvišeni poštedjeti vatri. Ovo je mjesec radosti za vjernike, prilika koja se ne propušta, ali blagoslovom mjeseca Ramazana, milošću Allahovom, pred Ramazan ćeš vidjeti ljude kako su drugačiji. Osjećaju respekt prema ovome mjesecu. Ni ovo nije zanemarivo. Ljudi koji tijekom cijele godine troše duhan ili neke druge zabranjene stvari, pred Ramazan to prestaju učiniti. Ni ovo ne smijemo omalovažiti. I ovo je pomak. Je li dovoljan,
to će svatko sa svojim gospodarem svesti prilikom konačnog obračuna, a mi, ma kakvi bili, bit ćemo svjedokom onoga što smo vidjeli i doživjeli. U drugom dijelu ajeta se kaže: kao što je propisan onima prije vas. Ove riječi nam govore da post ima svoju povijest. Naime, poznato nam je da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nakon hidžre zatekao Jevreje u Medini kako postoje prvih 10 dana mjeseca Muharrema. I rekli su mu da je to zbog sjećanja na dan izbavljenja Musa alejhi selam i vjernika od muka faraonovih. Poslanik Muhammed alejhi selam je rekao kako je on preči Musao i kako su muslimani preči da postoje taj post. Do objave kojom je naređen post mjeseca Ramazana, muslimani su postili dane Ašure, to jest prvih 10 dana mjeseca Muharrem. Na koga se u stvari odnose riječi Kur'ana, onima prije vas, najbolji odgovor dao je Muhammed Abduhu, koji kaže: Allah Đelešanuhu nije naveo niti imenovao tko su ti kome je pored muslimana post stavljen obavezu. Opće poznato je da je čin posta poznat svim vjerama, pa čak i idolopoklonstvu. Čak su i stari Egipćani u doba idolopoklonstva poznavali instituciju posta. Od njih je taj čin prenesen i u staru Grčku, pa su taj propis držali obaveznim. Također, Rimljani su vodili računa o postu. Idolopoklonici Indije prakticiraju post sve do danas. U trećem dijelu ajeta o naredbe posta, da biste se grijeha klonuli, jasno je definirana svrha posta. Neki učenjaci ove riječi prevode kao da biste mislili na Allaha, da imate svijest o Bogu. Naime, post je posebna vrsta ibadeta. U ome ibadetu nema pretvaranja. Poslanik Muhammed a.s. kaže: ovaj ibadet nije samo javni ibadet, on je i tajni. Svaki musliman bi tokom dana mogao, sklonjen od pogleda ljudi, prekinuti post, ali on to ne čini. On misli na Allaha i posti samo u njegovo ime. Tako se postiže stupanj bogobojaznosti, odnosno stupanj svjesnosti o Bogu. Okrenimo se oko sebe i zapitajmo se: može li išto tako iskreno ljude odvratiti od strasti kao post? Pogledajmo na primjer pušače, sa lahkoćom odstupaju od pušenja. Na kraju pogledajmo ljude koji rade po njivama. Pored njih su izvori vode, ali ih oni ne primjećuju. Eto, to je svijest o Bogu, to je bogobojaznost, svijest o Allahu Đelešanu. U nekim predajama se navodi: kada nastupi sudnji dan, pojavit će se ljudi krilati poput ptica, pa će letjeti iznad dženeckih perivoja. Jedan od dženeckih čuvara će ju pitati: tko ste vi? Mi smo iz ummeta Muhammedova, reći će. Ponovo će biti pitani: jeste li polagali račun? Reći će: ne. A jeste li prešli sirat ćupriju? Ne, reći će. Pa kako ste onda dospjeli na ove stupnjeve dženeta? Robovali smo Allahu na dunjaluku tajnu, pa smo i na ahiretu u džennet dospjeli tajno, a reći će. A sada bih vas zamolio da pauzirate ovaj video nakon što pročitate tekst u vašim udžbenicima na stranama 78 i 79. Kada pročitate tekst, sami probajte ispuniti ova dva preostala prazna kruga koja govore o ciljevima posta. Kada popunite ova dva kruga, možete pokrenuti video. A sada vas molim još jednom da pauzirate ovaj video. Nadam se da ste pročitali tekst
i da ste u jednom od krugova praznih napisali, na primjer, jačanja tijela i karaktera, što je jedan od ciljeva posta, a u drugom, na primjer, čišćenje srca od grijeha. Naravno, ako je netko napisao i da odgaja i uplemenjuje dušu, jača čovjekovo suzdržavanje ne samo od hrane i pića i drugih stvari koje kvare post, nego postojeći vjernici čuvaju svoj sluh, vid, jezik i srce od bilo kakvih nedoličnih i nemoralnih pogleda, riječi i misli. Post jača svijest kod vjernika onima koji su u potrebi, koji su gladni, žedni i bez osnovnih potreba za život. Sve su to ciljevi posta. Već od ranije znamo da su punoljetni, zdravi i slobodni muslimani i muslimanke dužni postiti cijeli mjesec Ramazana, od zore do zalaska sunca. Međutim, postoje situacije kada je vjernicima zbog opravdanih razloga dozvoljeno da ne poste. Postiti ne trebaju teži bolesnici, stari i iznemogli, trudnice i dojilje, ako im post šeti i putnici. Žene ne smiju postiti za vrijeme trajanja mjesečnice, te žene nakon porođaja, ali imaju vjersku obvezu na postiti propuštene dane, posta čim budu u mogućnosti. Putnici mogu, a i ne moraju postiti, ali će svaki propušteni dan napostiti odmah nakon Ramazanskog bajrama. Rad općenito nije opravdanje za izbjegavanje posta. Izuzetak može biti rad koji traži punu tjelesnu spremnost, težak fizički napor i usredotočenost radnika postača. U takvim ekstremnim uvjetima vjernici ne moraju postiti, ali će propuštene dane napostiti čim im se pruži prilika. Ako se vjernici probude, džunubi ili nečisti, oni će zapostiti, ali će se odmah nakon buđenja okupati. Pojava menstruacije kod žene, makar i nekoliko trenutaka prije akšam namaza, pokvarit će post. Taj dan žena mora napostiti, kao i sve one dane koliko traje mjesečnica. Ako nešto pojedemo ili popijemo u zaborav, ne kvarimo post. Ne namjerno, ali svjesno mršenje kvari post. Taj dan će postač nadoknaditi poslije bajrama. Osobe koje su opravdano trajno oslobođene od posta za svaki propušteni dan posta u Ramazanu trebaju platiti fidiju. To je vrijednost jednodnevne hrane. Fidija se plaća siromašnim i potrebitim muslimanima. Može se platiti u džamiji. Fidija nije isto što i sadekatul fitr, niti se može brojati kao dio zekijata. Fidija, sadekatul fitr i zekijat su tri posebna vida obaveznog davanja. Siromasi koji ne mogu postiti, a nemaju mogućnost platiti fidiju, oslobođeni su od te obveze. Kefaret ili iskup za one koji su namjerno mrsili jest da nakon posta u mjesecu Ramazanu napuste 60 dana uzastopce plus taj propušteni dan u Ramazanu. Ako nema snage i mogućnosti za to, onda će nahraniti 60 siromaha. Svi koji su opravdano oslobođeni posta neće javno mrsiti, nego će poštovati svetost mjeseca Ramazana i ostale postače. U vašim udžbenicima na strani 80 imate tablicu na kojoj je lijepo prikazano kada kvarimo post, kada smo oslobođeni posta i što učiniti za njegovu nadoknadu. Na vama je sada, dragi učenici, zadatak da nakon što dobijete upute, pauzirate video i pomoću dolje navedene poveznice i QR koda odete na web stranicu Islamske zajednice
i u rubrici pitanja i odgovor o postu odaberete jedno pitanje i odgovor koji vam je bio zanimljiv, te da ga prezentirate drugima, a u virtualnu učionicu možete staviti poveznicu i ispod poveznice vaš komentar za taj odabrani zadatak. Muhammed a.s. se u Ramazanu intenzivno posvećivao ibadetima. A najbolje o tome svjedoči hadis u kojem se kaže: vjerovjesnik a.s. bjaše najdarežljiviji čovjek na svijetu, a bio je opet najdarežljiviji u Ramazanu. Kada bi ga sretao Džibril, a sretao ga je svake noći Ramazana, pred Džibrilom bi vjerovjesnik a.s. učio Kur'an, i kad god bi ga susreo Džibril, on bi bivao darežljiviji od poslana kišnog vjetra. Govorio bi svojim ashabima da je dobrovoljno djelo učinjeno u Ramazanu poput farza, a da je farz učinjen u Ramazanu poput 70 farzova izvan Ramazana. Muhammed a.s. je u Ramazanu mnogo vremena provodio klanjajući, upućujući dove, čineći zikr i učeći Kur'an, te na to poticao i ostale muslimane da se tako ponašaju. Obavljao je sve namaze u džematu, posebno teraviju ili teravih namaz. Teravijski namaz je posebna nafila namaz, sunneti muekede, pritvrđeni sunnet koji se obavlja samo u mjesecu Ramazanu. To je namaz koji se klanja u jacijsko vrijeme nakon sunneta, a prije vitr namaza. Obično se klanja 20 rekiata, a može i manje. Može se obaviti kod kuće, a najbolje u džematu, u džami, zajedno s ostalim vjernicima. Posljednju trećinu Ramazana Muhammed a.s. bi se potpuno povukao u osam, boraveći u itikjafu. U posljednjoj trećini Ramazana bi još dodatno pojačao svoje ibadete. I mi, slijedeći poslaničku praksu, praktikujemo itikjaf u našim džamijama. No, Ramazan je mjesec u kojem su se u povijesti islama dogodili veliki za muslimane sudbonosni događaj. Ramazan je mjesec u kojem je Allah dželešanuhu preko svog meleka Džibrila počeo objavljivati Kur'an. Drugi važan povijesni događaj je bitka na Bedru, koja se odigrala 17. Ramazana druge godine po hidžri ili 624. godine, između muslimana predvođenim Muhammedom a.s. i mušrika Mekke. Treći važan događaj koji se dogodio u Ramazanu jeste oslobođenje Mekke. Muslimani su predvođeni Muhammedom a.s. 20. Ramazana 630. godine, odnosno 8. godine po hidžri, oslobodili Meku bez uporabe oružja, što je bio rijedak slučaj u povijesti ratova. Na vama je sada, dragi učenici, zadatak da napravite plan provedbe mjeseca Ramazana kako ga vi provodite. Opišite jedan dan mjeseca Ramazana kojeg postite od sehura do teravih namaza. Idete li na mukabele, kako i što pripremate za iftar, pozivate li nekoga na iftar, imate li druženja poslije teravih namaza i po čemu je vama Ramazan drukčiji od ostalih mjeseci. Svoj opis ramazanskog dana možete podijeliti s prijateljima. Dragi polaznici nastave islamskog vjeronauka, nadam se da smo kroz ovaj video uspjeli razlučiti da postoji post u mjesecu Ramazanu koji je farz, a i post van mjeseca Ramazana koji je nafila. Možemo nabrojati osobe koje su oslobođene posta i koje ga ne moraju nadoknaditi. Te definirali smo pojmove fidja i kefaret. Navodimo koji su to ciljevi posta i možemo navesti neke od povijesnih događaja muslimana koji su se dogodili u mjesecu Ramazana. Zahvaljujem vam se na pozornosti u želju da nas post odgoji tako da smo i van mjeseca Ramazana svjesni Allaha dželešanuhu.